Mićo Živić, nekadašnji odbornik SNSD-a, koji je prešao redove poslaničkog kluba SDS-a, danas je postao nezavisni odbornik i pristupio pokretu Uspješna Srpska. Za ovaj korak Živić se odlučio iz razloga što nije bio zadovoljan radom lokalnog SDS-a, a o svom postupku obavijestio je gradonačelnika Bijeljine i predsjednika lokalnog SDS-a. Obzirom na sva dešavanja koja su nastupila u Srpskoj demokratskoj stranci i kada je došlo do mimoilaženja politika, znači ja sam imao negdje mjesec dana za razmišljanje. Ono što je mene opredijelo, znači za dr. Zlatka Maksimovića, prvo što smo, ajde da kažemo, ono ljudski, odrasli smo zajedno, znači samo nas ograda dijeli u Crnjalovu, ali pored toga, znači ono što smatram ga isto i kao uspješnim čovjekom i smatram ga da je čovjek koji ima energiju da želi nešto promijeniti. Da. Pored promocije novog člana stranke, današnji predsjednik iskoristio da se iznesu trenutno stanje u poljoprivrednoj proizvodnji na području Semberije, koja bi mogla biti konkurentna sa organskim načinom proizvodnje i evropskim proizvodima. Prvenstveno zato što naše zemljište nije opterećeno velikim reziduama pesticida iz prostog razloga zato što naši poljoprivredni proizvođači nemaju dovoljno sredstava da tretiraju poljoprivredne proizvode možda onoliko koliko bi trebalo i da stavljaju mineralnih đubriva također onoliko koliko bi trebalo. Mićo Živić je i sam poljoprivredni proizvođač i najbolje zna kako je danas biti poljoprivrednik i koliko je naporno raditi u ovoj oblasti. Ono što mi imamo problem, dakle jednostavno sve manji je broj poljoprivrednih proizvođača jer ljudi ne mogu da se izbore. U stvari, jedan dio dobar ljudi je već propao u tranziciji, jedan dio se još drži i radi pod nekim teškim uslovima. U svijetu se poljoprivrednoj proizvodnji poklanja veliki značaj. Semberija kao žitnica ovog dijela Republike Srpske i regije mogla bi da preraste u lidera kada je proizvodnja organske hrane u pitanju.